Evo, Katja, dobar ti dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Ti si nama došla da bi promovirala svoj prvi album, što je meni ovako šok. Da. S obzirom da znam da pjevaš, evo, koliko godina? Preko 15. Preko 15. Dakle, prvi album. Da, konačno. E, pa sad, što si ti radila 15 godina da nisi snimila album, a znamo da si radila jako puno? Evo, prošlo je već zaista jako dugo godina. I od tih dugo godina skupila sam puno prekrasnih pjesama. Nažalost, neće biti sve na ovom prvom nosaču zvuka. Pa će onda taj drugi ići puno brže. Tako je. Sad si probila led. Ipak, bilo ih je previše i morala sam ih nekako selektirati. Odmah sam odlučila izbaciti pjesme na standardu i odmah mi je bilo i puno lakše, tako da ćemo imati samo čakavske. Znači, samo čakavske. Uspješnice sa Grobničke skale, Mika i Chanson Festa. Škalin 2 do oltara. Je to naziv pjesme? Škalin 2 do oltara je jedna od zadnjih pjesama mog prijatelja Dine Ivelje i Branke Kržik-Longin kao autorice teksta. Nisam puno tu dvojila kako nazvati CD. Odmah sam odlučila da će to biti po toj, baš toj pjesmi. Ona zaista prikazuje mene kao osobu u svim fazama mog života i stvaranja, tako da to je bila odmah ta odluka. Evo, rekla si Grobnička skala, Chanson, Mik. Svake godine si barem na jednom od tih festivala, vjerujem. Pa evo, zadnjih nekoliko godina samo na Chanson Festu, jer tako mi je to vrijeme dozvoljava. Ali ti imaš i iskustvo u mjuziklima. Ja sam, moj prvi veliki mjuzikl u kojem sam nastupila je bio Sušak, Sušak. Fantastična predstava, jedno prekrasno iskustvo i jedan potpuno drugačiji način rada, profesionalni. Musical je stvaran u koprodukciji HNK Ivan Plemenit i Zajc i vokalnog studija Maraton. Prekrasna predstava, uvijek popunjena do zadnjeg mjesta. Netko me pitao baš da li će se možda ponovno prikazivati, ja to sada ne znam, ali sigurna sam da bi bilo opet veliki interes za tu predstavu. Nedavno je u našem kazalištu držan musical Sunset Boulevard u jako puno izvedbi. Ja, nažalost, nisam mogla biti dio toga, iako sam to pripremala. Tako na jednu ozljedu? Tako je, da. Ali evo, nadam se da će se u sljedećoj sezoni održati ponovno ta predstava i da ću ipak uspjeti tu svoju želju ispuniti. U Sušak, Sušak ti si zapravo imala i prave glumačke uloge. Nije to bilo samo pjevanje, nego ti si baš bila glumica. A da, pa musical je idealna forma za publiku i zato što obuhvaća i ples i pjevanje i glumu i sve jako dinamično i ljudima se to jako dopada. To vidimo i po Sunset Boulevardu i po Sušaku, po zaista publici koja je jako zainteresirana. Edvin Liverić je bio režiser našeg mjuzikla Sušak, Sušak, i on je imao velikih problema sa mnom da od mene stvori glumicu i meni nekako dok pjevam mi prirodno dolazi ta glumačka nekakva intencija, no međutim u onom govornom dijelu ipak ima malo posla sa mnom, ali jedan zaista jako težak posao i divim se svim glumcima koji to rade. Da, dakle, treba zapamti taj tekst. Iako i kad pjevaš moraš zapamti tekst. Nije bilo puno teksta, ali treba znat pokazati sve ono što treba. Imat to u glavi je jedno, ali prenijeti je to sad već malo problem ponekad. Onda si se ti odlučila za operu. Dakle, sad si zaposlenica opere Riječkog kazališta. Ja sam već nekoliko godina članica opernog ansambla, odnosno ja pjevam u zboru opere. To je jedno mjesto na kojem sam se ja apsolutno pronašla. Za mene je rad u kazalištu veliki ponos i velika čast. I kod nas u kazalištu, gdje se zaista održava jako puno produkcija, godišnje se održi jako puno predstava, imam mogućnosti nastupiti čak i u nekim drugim formama, kao što je musical koji je radila Hrvatska drama. Nastupila sam kao dio zbora i u jednoj dramskoj predstavi. Veliki izazov je bio raditi predstave za djecu. Djeca su najiskrenija publika. Tako da, evo, meni je to jedno mjesto na kojem sam se pronašla, na kojem bi voljela i ostati. A ovaj pop dio je nešto čemu se uvijek rado vraćam.
Evo, kad je krenula ta ideja o albumu? Je to dugo trebalo da se izrealizira? Pa da, je, 15 godina. 15. To je nekako uvijek, ono, uvijek pitanje sa istim odgovorom financijske prirode. No međutim, evo, ja zaista od srca se moram zahvaliti. Čakavska katedra u Kostreni je imala tu inicijativu da u svojoj izdavačkoj djelatnosti ove godine izda taj moj album i u cijelosti ih je podržala pokroviteljski općina Kostrena. Tako da će se promocija albuma održati u Narodnoj čitaonici u Kostreni u sklopu čakavskih susreta ovogodišnjih i to će biti ujedno i zatvaranje čakavskih susreta 2019. Uz mene će na pozornici... Dakle, to će biti jedan mali koncert. Tako je, stajati cijeli moj band, Four Shades, Zvonimir, Dino, Žiga i Dorijan. Nećemo izvesti sve pjesme da ipak to ne bude predugačko i koncert će početi u 8 sati. A jesmo rekli kad? 18? 18. u subotu. Pa malo nas podsjeti, koje su to pjesme tvoje? Pa evo, Škalin 2 od Oltara. Biti će tu još dvije pjesme sa Čansona, Taknime, Fala ti vetre, istih autora, još plus Dina Antonića. Ja sam se trudila da izaberem pjesme o kojima ću obuhvatiti sve autore s kojima sam ja ostvarila suradnju, kako tekstom, tako i muzikom i aranžmanom, tako da su svi oni tu zastupljeni. To su pjesme koje su uglavnom sve nagrađene, Leti leti galebe, Dvi barke, to su Mikovske uspješnice, Cvit ružmarina, Sa skale, ono, jedna pjesma s kojom sam zaista ostvarila veliki uspjeh, Srce na dlanu. Bilo mi je jako simpatično slušati sada te pjesme i prisjećati se kako se zapravo moj glas mijenjao s godinama, da, mijenjao. Tako da, ono, baš mi je i meni bilo jako, ono, tu jedan osjećaj čuti ih sve ponovno nakon toliko godina. Znači, subota promocija, što nakon toga radiš na nekom projektu u kazalištu i si se oporavila, vratila? Da, vratila sam se, da, da. Pa evo, sad će u kazalištu biti opera Elektra. Nakon toga se selimo u Arenu gdje će se održati opera Carmen i Aida. Sljedeća sezona će u skladu sa ovom 2020. biti zaista jako, jako bogata. Tako da, eto, ima jako puno posla. Chanson Fest? Pa da, ja sam poslala. Pjesma je na natječaju, pa ćemo sad da vidjeti kako će se to razviti. Evo, znači, pozivamo naše gledatelje da dođu podržati promociju tog tvog prvog albuma, a onda ostalo je, znači, još pjesama, pa možemo onda očekivati da, broj dva. I broj dva, ići će puno lakše, a mi se, znači, prvo onda sutra vidimo na... Tako je, u call centru obećajem. Evo, sretno u subotu. Hvala i vidimo vam se.